Ne znam više po čemu su poznati ove peljašanci, osim po kvalitetnom vinu, ali evo danas imamo, hvala ti Bogu, dva vinara Dva vinara. u studiju. Tako da, čula sam da je jedno vino već došlo iz Pelješca ovdje kod nas u studiju, da nas čeka tamo u Reziji, a mi to još nismo vidjeli da smo ovdje 3 sata s vama. Tako da, evo, dragi gledatelji, ako imate kakvu ideju kako popiti vino iz Pelješca, možete nas nazvati na 060585585. Da li možda znate kako otvoriti zatvorenu bocu sa plutom, a bez otvarača? I to je isto zanimljivo. Ne znam, ajde ispričaj. Ne znaš? Ne. Sad ću ti reći trik. Znači, bocu staviš između nogu, držiš čvrsto, uzmeš kuhaču, zabiješ kuhaču na čep pluto i guraš, moraš jako imati puno snage, ali ne smiješ ono napraviti glup jer ćete se poštrapati. Ako je crno vino, ne može se oprati. Znači, moraš raditi jako, ali polako, i kad to lagano uđe, onaj ko se uključio sad Kuhača. sigurno zna o čemu pričamo, kad ti to lagano uđe, onda možeš slivati vino u čašu i to je to, bez otvarača. Ajde, Imamo dobro je. telefon. Imamo gospodin Jurišić. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav Trpnju. O, hvala lijepa, utrk mi je vruće, I ovdje je sunčano vruće. vruće i toplo. A tako i treba biti 7. mjesec. Preživjet ćemo nekako. Tako je, ne bježimo mi od toga, to nam je lijepo. E, pa tako je. Recite vi nama što vi očekujete od sutrašnjeg dana, odnosno od svih dana nakon otvorenja mosta. Što će za vas to značiti? Sutrašnji dan je veliki dan za Pelješac i Dubrovačko-neretvansku županiju, a čini mi se i za Hrvatsku. Da. Naročito za Dubrovačko-neretvansku županiju, to je događaj koji se čekao, čekao, čekao i molio i evo na kraju smo ga dočekali. Svaka čast i svima koji su se trudili i koji su zaslužni za ovo da se ovo dogodilo i da će se sutra most pustiti u promet. Koliko Što se... očekujemo? Ajde, recite. Što očekujemo? Prvo, dobro, to što ide prema Dubrovniku, to će brže, ljakše, bez neuma, bez granica, bez išta. To će ići među i ovamo prema nama, prema Pelješcu, prema Korčuli. Sad će brži promet prema Neretvi, prema Splitu, pa i prema Dubrovniku, lakše će se ići i nadamo se da će sve ovo donijeti jednu kvalitetu u življenju, ali i kvalitetu u poslovanju i Korčule i Pelješca, pa na kraju krajeva i Mljeta dole. Jer ljudi će, sad se nadam, malo se okrenut budućnosti. Nisam sad baš sigur da smo još uvijek spremni, bar mi na Pelješcu, za ovo što će se dogoditi, da ne vidim, nisam vidio neke velike pripreme, ali nastat će sigurno jedan bum i ljudi i prometa i tržište nekretnina će se probudilo se već, ali će sad buknut, tu moramo biti jako oprezni, čini mi se jako, jako oprezni da se ne dogodi ono što niko od nas ne želi. Prevelika masovnost, pretpostavljam, previše ljudi. Pa da, ta velika Pelješac je, pa dobro i Korčula, pa i Mljet, to su sačuvani dijelovi hrvatske prirode i hrvatskog otočja. Nema tu neke mastodontske izgradnje i nešto velikog. Plašim se da nam se to sad ne dogodi. Ne bi to bilo dobro da izgubimo ovu ljepotu i Mljeta i Pelješca i Korčule, na kraju krajeva dole i Lastova, da se izgubi ova ljepota, ubavost prirode, mora, pa na kraju krajeva i ove naše poljoprivredne kulture i ribarstva, svega skupa što imamo. Samo to Istina. treba nadograđivati i graditi onako kako treba. Pametno, planski, ne stihijski. Pametno, pametno, planski da kako, ali dogodilo nam se nešto, nažalost nam se nešto dogodilo, da smo izgubili puno kadrova. Kadrova, E, ljudi. i sad je tu, dok se to ne vrati nazad, dok ne dođu neke mlade ljudi, neki stručnjaci, mladi koji će ostati tu, koji će pokušat živjeti tu, a neće im biti teško, ja se nadam da neće biti teško više sad. Tu će proći koja godina i to treba biti oprezan. A što mislite, zašto su ti mladi otišli sa ovog vašeg
područja? Zašto su tišnji? Mm-hmm. Mogu biti grub ili fin, kako više znači. Budite grubi. Budite iskreni. Da, bit ću grub, iskren. Otišli su zato što im način kako funkcionira država i kako funkcionira ovo nije odgovaralo, ljudi bježe za za područjem ili u države gdje je država uređena, gdje država funkcionira i gdje mogu kao mladi ljudi napredovati i živjeti. Nije. Da, to se ovdje kod nas nije događalo i ljudi su mladi, što mladi ljudi, jer pazite, prije su odlazili iz familije, odlazio po jedan čovjek i familija ostala doma. A danas cijele familije su s Pelješca ili skočile ili dole smeta odlaze, i, ali to je kupljena karta samo u jednom smjeru. Da. Bili ste fini, niste bili grubi. Bio sam fin. Da, bili ste jeste. Fini. A da se sad malo vratimo na vas. Vinarstvom se bavite koliko dugo? Ako brojite. Vinarstvo se, moja familija bavi 500 godina. Bome. Znači duže nego što se most čeka. Da. 1550. tamo na mom grbu je, tom je Hrvatska akademija dala papir, uh-huh, gdje piše da su moji jurišići tu gdje se moja vinarija proizvodili vino i ulje. I do sada do mene sve je to funkcionirao, uvijek smo radili i nikad to se nije napustilo. Evo ja sam sad zadnji, nadam se da mi sinovi i unuci više i neće li oni to napustiti, ali poljoprivredno se, evo sad se bavim samo vinarstvom, poljoprivredno se ne bavim više jer nema radne snage, nema ko raditi. Da. Ja sam više u nekim godinama, ajde, kad to više ne može, sinovi, sve je to zaposleno po Dubrovniku i tamo. I nema više onih mogućnosti kao što je prije bilo da smo mogli uhvatiti par dana pa pošto obraditi pa bi još čas, sad su neki novi gospodari, vlasti, ne ide. Biće ali dobro. Vinarstvo ide. Biće dobro. I tako sam ja, to sam ja obnovio 99. godine, jednu modernu mladu, modernu vinaricu napravio, čini mi se prvi na Pelješcu, čak i u županiji. Pokazao, otvorio put, pokazao kako to treba raditi. Danas je, hvala Bogu, puno toga, ljudi su prihvatili novosti i rade dobro, kvaliteta se digla, samo se smanjila količina. Poštovani Ivo, želimo vam svako dobro, hvala vam na javljanju iz Trpnja. Hvala vama i pozdrav vama i vašim gledalcima i slušalcima, tako? Je, više gledatelji, hvala vam puno. Pozdrav Zadru. Hvala puno. Bog sretno. Dođite kad god poželite vidjeti malo Zadrana, no mi idemo sada na predah. Trebamo to, a idemo pogledati prilog o odbojkašicama.